Mali likovni autori iz Slovenije i Hrvatske dobili su priliku predstaviti svoje radove u galeriji Dvora Trakošćan. Izloženi dječji radovi nastali su na 14. Međunarodnoj osnovnoškolskoj slikarskoj koloniji u Mariboru i 26. Međunarodnoj kiparskoj koloniji u Malečniku. Tema izložbe je tradicija, a mladi su autori zadanu temu interpretirali u slikarstvu i kiparstvu. Sama izložba rezultat je zajedničkih aktivnosti Hrvatsko-kineskog društva prijateljstva Varaždin, Hrvatsko-slovenskog društva prijateljstva općine Bednja, Saveza kulturnih društava i Društva likovnih umjetnika iz Maribora. Radi se o izložbu sa likovnih kolonija koje se održavaju u slovenskim osnovnim školama i zajedno sa, dakle, na tim kolonijama su u pravilu djeca iz osnovnih škola sa pograničnog područja. Tako da ovo možemo smatrati početcima međugranične suradnje na prostoru između općine Bednja, Lepoglava, grada Lepoglave i pograničnog područja u susjednoj Republici Sloveniji. Na ovoj izložbi ima 126 mladih autora, 22 škole iz Slovenije, Malečnik, Limbuš, Maribor, 9 iz Republike Hrvatske, gdje je uvrštene škole iz Zagreba, iz Cestice, Donje Voće, Vinice, Donje Višnjice, Bednje, Lepoglave, pa imamo iz Rešetara. Prijateljstvo i suradnja stanovnika prekograničnih područja Slovenije i Hrvatske ima dugu tradiciju i temelji se na njihovoj velikoj povezanosti zbog blizine, ali i sličnosti stanovništva. Izložba dječjeg stvaralaštva prilika je da se povežu i mališani te stvore temelji za nova prijateljstva. Obzirom da mladi međusobno izmjenjuju iskustva i na taj se način upoznaju, izložba je samo temelj za daljnju suradnju. Djeci se treba kroz takve izložbe dati samopouzdanje, tako da kroz te svoje radove još više dobiju, još više volju da dalje stvaraju. Na kraju krajeva u svim ovim malim srcima i dušama čuči jedan mali genije kojega samo treba malo potaknuti. Evo ga tu na sceni, na likovnoj sceni ili na bilo kojoj drugoj umjetničkoj sceni. Izložba dječjeg stvaralaštva samo je dio aktivnosti koje prekogranične udruge zajednički provode. Budući da je ekonomska kriza, kriza identiteta pa čak i morala, mi smo došli na ideju na bazi partnerstva i reciprocitetom organiziramo izložbe, promocije knjiga i to. I drugih aktivnosti, kolonija međunarodni. Jer na takav način dijelimo troškove. Što se održava u Hrvatskoj, snosimo naša društva. Šta se događa u Sloveniji, to oni snose troškove. Izložba dječjeg stvaralaštva biti će otvorena do kraja svibnja.